godine pomogne nam sva. Ovo su djeca iz mješovite skupine dječjeg vrtića Žirek. To je skupina poput svake druge, ali s jednim detaljem koji ih izdvaja od ostalih. Ujutro, kada stignu u vrtić, dočeka ih niti više niti manje nego striček Tihomir. On je donedavno bio prvi muški odgajatelj u Velikoj Gorici, a ovaj posao radi već punih 12 godina. Na početku nisam bio baš siguran je li to zanimanje za mene ili nije, ali u samim prvim danima na poslu djeca su me strašno dobro prihvatila, roditelji su ostali šokirani, neki skeptični, kak sad to da imamo na jednom stričeka, nemamo više tetu. Nakon početnog šoka roditelja, Tihomir je postao omiljen ne samo među kolegama, već i djecom. Kako vam se sviđa striček Tihomir? Dobar. Što radite sve s njim? Svašta nešto. Radimo svašta, kreativno i lijepo nam je s njim. Što se tebi sviđa? Kada radimo sve nešto kreativno i kad crtamo i kad nešto radimo, bojamo i... Jel dobar striček Tihomir? Da. Jel vas sluša? Da. Stalno je dinamično, veselo, nekad su i neki tužni malo trenuci, brzo to riješimo. Mješovita je grupa, to je odlično, kao obiteljski sistem funkcionira. Tako su odgojiteljice kao mame doma, odgojitelje kao tata doma, tako da stvarno drugčija je percepcija mene kao muškog odgojitelja u pozitivnom smislu. Kroz timski rad i planiranje aktivnosti, Nada, Nina i Tihomir uspjeli su stvoriti sredinu koja podsjeća na obitelj. Sve zahvaljujući tome što imamo i muškog odgojitelja, jer smo pokazali da je rodna ravnopravnost jako bitna, jer na taj način djeca uče isto tako ponašati se, ne odbijaju stričeka kad dođe s njima plesati i nisu, ne zaziru od toga kad dijete treba emocionalnu podršku, jer će to sigurno dobiti od muškog odgojitelja. U obiteljskoj atmosferi djeca uživaju u igri i brojnim aktivnostima, a evo što najviše vole. Strašno vole tjelesne aktivnosti i glazbene općenito. Sviram harmoniku, gitaru nekada s njima. Tako da to su jako srodne evo, područja u našoj struci. Glazbeni i tjelesni, u tome mislim da najviše obožavaju. A evo i što Tihomir kaže na to što su muški odgajatelji još uvijek u manjini. Smatram da bi svaka odgojna skupina trebala imati barem jednog muškog. Pogotovo je to važno za djecu s posebnim potrebama. Mi imamo dvoje u ove godine u inkluziji koji su i stvarno je jako pozitivna reakcija i djece i njihovih roditelja na muškog odgojitelja. Dječji vrtić Žirek do prije par godina bio je jedini vrtić u gradu koji je imao muškog odgajatelja, a ponosna na kolegu je i sama ravnateljica Sandra Crnić. Tihomir je vrlo omiljen u kolektivu. Često puta znamo reći djevojke, ali onda velimo i jedan kolega. Ta jedna ekskluziva nam je onako baš na ponos našeg vrtića. Evo, sad čujem da imamo i drugog odgojitelja u Velikoj Gorici, tako da nek se malo kreće i vrlo lijepo djeca prihvaćaju roditelji muškog odgojitelja. Humor, njegov pristup radu i njegov odnos prema djeci motiviraju i nas ostale kolegicu Nina i mene da slijedimo isto na taj način sve ono što on zamisli. Na kraju cijele priče, ovaj pozitivan primjer pokazao je da nije bitno kojeg si spola kada radiš ono što voliš i daješ sebe u to. Možda baš Tihomir potakne mnoge druge da, unatoč svemu, treba slijediti svoje snove. Možete namati ovako.